Ti govoriš, mislim, reci ono kako je. Tako je, niko ne traži. Niti ja tebi pričam priče. Znači, cijeli život je bilo... Sam imao problema. Koliko dugo ste puta godišnje išli kod liječnika ili ovo? 2 put godišnje smo imali sistematski pregled u mom Energo Investu. Da. Onda sam svaki puta sam liječniku priopćio da imam problema s kičom. Da. Ali volio sam sport, od malih nogu sam se bavio sportom i imao sam i tešku povredu oka, ali opet nisam ostavio sport. I tako da me sport dosta vukao i trpio sam to sve. Da. Trpio sam sve. Onda sam, kako sam vam rekao, 84. otišao u banju i tu mi je bilo jedno, do godinu dana mogu reći, bilo mi je dobro. Ali poslije se ponovo vraćati, počeli ti isti bolovi, ista ta reakcija kakva je bila od prije. Onda sam išao saune, fizioterapeutima, masažama, to sam ublažavao to. Da. Onda tu 92. kad sam došao u Zagreb, kad je rat počeo, onda sam počeo vikendom ići u toplice. I u toplicama sam isto plaćao masere da me masiraju, plivao sam, sauna i tako, jedno tako grijanje, tako da mi je pomagalo dosta u tome. No, međutim, sve je to trajalo dan, dva, smanjivalo je bolove, ali ovo sad, od kako nosim ovo 10-11 dan, križnjak, mnogo bolje, čak ne osjećam više ništa, nikakve bolove ne osjećam. Je li osjećaš neku mirnoću, smirenost? Smirenost, kao u psihi sam miran. Jer znam kad se sad znam ujutru kad, ne uopće nisam nervozan, jer znam ujutru kad se dignem. Pa bio sam. Ujutru kad sam se dizao, prvo što mi je bilo, osjetio sam kičmu. Sad se faktički skoro malte ne, digne se kao nekad, kao kad sam bio mlad sa 20 godina. Bez ikakvog straha, bez išta, osjećam se možda čak kao da sam neko skinuo s mene neki teret, veliki teret. Kako doći čim prije do toga? Kako? Pa ja sam to... Negdje nekakve vezice, a? Možemo se neke... Ja sam to uzeo da probam i mogu se zahvaliti ovome koje potaknuo ovo da ovako nešto izmisli. Stvarno preporučam svima koji imaju problema. Jeste li onda kad ste to dobili, jeste onda očekivali šta će biti s tim? Pa, kažem vam... Šta ste mislili, baš ono? Pa nisam bio skeptik, mislim, nisam, nego sam očekivao reakciju neku da će biti. Da. I nakon drugi dan ja sam već osjetio da su promjene. I svaki dan sve što ide, što ga dulje nosim, sad ne osjećam nikakve tegobe od kičme. Nikakve, razumijete me, nikakve. Danas sam, kaže, radio sam jedno 7 sati teže malo poslove, došao sam, 1,5 sata sam odigrao nogomet, poslije nogometa sam se istuširao i evo i sad, nakon nogometa 2 sata, ne osjećam nikakav, dobro, mali blagi umor je normalno i godine su i sve, ali kičmu ne osjećam. Međutim, do sada dok smo, poslije nogometa, ja sam se 2 dana morao oporavljati, jer je kičma trpila. Jel ti spavaš ti? Spavam. Okay. Čak kad legnem na leđa, osjećam kao da neka toplota izbija. Osjećam tu toplotu neku od njega. Cijelu križu mi grije. Jer sada on djeluje dvostruko, on magnetizira krv koje dnevno prođe kroz njegov utjecaj oko 700 litara. I ta krv dalje
radi, prenosi i funkcionira. Pumpa. A druga je stvar što on onu toplinu koja bi inače otišla, Da, koja bi se rasula, zadrži i vraća je natrag i usmjeri je. Kad ja to pumpe stavim na sebe,